Jasmina Kos u stožeru je Kolinde Grabar-Kitarović u društvu Dubravke Šuice. Tako je u stožeru Kolinde Grabar-Kitarović. Zadovoljstvo rezultatima i optimistično očekivanja za ostatak ove noći. Sama predsjednička kandidatkinja još uvijek nije stigla ovdje u stožer. Očekuje se u sljedećim trenucima. Obratit će se javnosti negdje iza 22 sata nakon što državno izborno povjerenstvo izađe sa konkretnim prvim podacima. Zato ćemo sada komentirati ove rezultate sadašnje sa Dubravkom Šuicom, potpredsjednicom predsjedništva HDZ-a i HDZ-ovom parlamentarnom zastupnicom u Europskom parlamentu. Dakle, unutar 2,5%, 3% su rezultati Josipovića i Kolinde Grabar-Kitarović. Da li vas to zadovoljava u HDZ-u? Kao što vidite, vrlo su solidni rezultati, suprotno anketama koje su cijelo vrijeme dolazile u zadnjih mjesec dana s terena. Vrlo smo zadovoljni do sada, ja vjerujem da će se taj rezultat još izjednačiti. Definitivno je drugi krug izvjestan i imamo velike šanse za pobjedu u drugom krugu. HDZ ima naravno svoje ljude i na terenu. Govore li vam informacija sa terena o drugačijim postupcima? Pa imamo različite informacije, ali pričekajmo rezultate službene. Ja vjerujem da će oni biti još bolji nego što su trenutno. Vidi li HDZ ove izbore kao neku uvertiru za parlamentarne izbore i kao mogućnost za učvršćivanje svog položaja na hrvatskoj političkoj sceni? Pa ovi izbori će sigurno biti ne jedan pokazatelj, a nakon drugog kruga će biti definitivno jasan trend u Hrvatskoj da hrvatski građani žele promjene, to je definitivno, i žele drugu vlast i na Pantovčaku i u Banskim dvorima. U predizbornoj kampanji bilo je mnogo kritiziranja kandidata, bilo je također i kritiziranja vlade, kritiziranja postupaka aktualnog predsjednika da nije poduzimao dodatne stvari. Jesu li uopće birači mogli dobiti konkretne podatke o tome što će Kolinda Grabar-Kitarović činiti kao predsjednica unutar svojih ustavnih ovlasti? Činjenica je da je aktualni predsjednik u 5 godina nije zapravo ništa puno napravio i nije se mogao pohvaliti s rezultatima 5-godišnjeg mandata, a naša predsjednica, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, ima izvanredan program koji se drži unutar 5 točaka onoga što su ovlasti predsjednika države i ja vjerujem da će ona to na najbolji način pokazati, posebice između 2 kruga i nakon 11. siječnja. Nama treba optimizam, nama treba nada nova, nama treba gospodarstvo. Vi znate da je Hrvatska jedina država od svih 28 zemalja Europske unije koja nema rast, niti čak pokazatelj za rast. To mi ne želimo i smatramo da predsjednik svojim autoritetom može utjecati na gospodarske trendove. Hvala puno. Bilo je ovo Dubravka Šuica u vijestima Al Jazeera. Mi naravno ostajemo u stožeru Kolinde Grabar-Kitarović gdje bi se i ona trebala pojaviti svakoga trena.